prva epizoda Minecraft Pocket Edition pravog života, neka pravi život, ali on je epizoda, znate, ne Minecraft Pocket Edition, opreći, ja tog neću biti. I ovo sam ja kuću kupio, što su mi vrata otvoreno? To imam hobotice, pokazat ću ja prvo kuću, onda ako moj tržni centar ja kupio. I sad ću vam pokazati ovaj svijet, ovaj će se svijet još pratovi builderči. Ovdje mi tramboline. Juhu. Kraj trambolini. A malo ovdje. Ovdje ljudi sjede, a bez te hodat, što je moje. Ovdje vidite imam svoj hran. Što ne mora kupovati. Ovdje drugi svijet od nedere. Ovdje gađamo ono ko kad budem nekad išao neću da isto kastovi. Ovo teba pogađaju ko lopticama. Ja sad malo treniram. Jesam rad zatvorila? Jes. Ovdje su moje knjige gdje ja čitam. Vidite. Na sestars knjige. To je sad gotovo, vidite, ja sam ispod vode, jak ste primijetili. Koliko mi ne sjećam, što reći vama. Ovdje je moje zlato, vidite. Zlato, srebro, dijamant, jupi. Još bi krakapi, zato što sam bio ono snimao, brzo je prestala. Sad ću sam malo ono pokazati. Tamo je krica. Evo. Sve smiješne robotice ovdje. Ja još neću prespavati. Još sam neću držišta. Ovo je što tipno tu taksici. Tamo će kuci, pasi. Nova kuća uvijek, tek se počeo praviti, nek sam tu uselio. Evo ovdje mome ovdje svojeg McDonald's. Sad vidite ovdje, on tek naručio, vidite, možemo izaći da gledamo, ovdje jedemo. I sada, kako vam, što ovaj ljudi, ovo je nečija kuća, nečija još ti, da je uključio, da je ovaj sensor, evo, popravljam. Sad ću kuću kupiti, ali nisam htio kupiti. Zašto nije ko ona moja tamo, ona ta ima srp, vidite. Jedan sprat. Pa sam dva sprata ima, evo. Prvi, ovaj dole, drugi, treći, eto. Ne trebam toliko vam govoriti. Imam dosiće. Nisam pokazao moj tržica, to sad ću pokazati. Ovo si izgubio ovo inače, što niko još nije kupio. Hoću odlet to od smrti. Ja sam skakao. Vidite slijep grad, ovo sam sve naručio, te majstore. Jer se ovo popravljaju. Ne popravljaju, ovo je bilo samo ostro, gledaj šta su radili ljudi ostro. Ja sam sve da ovo ideji. Kontest. Ovdje je šef, mislim, evo, ovdje je tu. I su moje pare. Goni se. Ili su igračke za djecu, ovdje alat. Tamo TV su. Neću vam se pogledati, ja sam prespavati. Znači bi krapi za ovo. Ono kreput pa sam. I evo, idealno. I ovo je kraj epizode i doviđenja.